Direktor Nacionalnog parka Sutjeska Zoran Čanča rekao je da je situacija na požarištu u rejonu ovog parka jutros malo bolja, jer vatru gase dva helikoptera helikopterskog servisa Republike Srpske i dva oružanih snaga BiH, a došli su i helikopteri iz Srbije. Trenutna situacija je nešto, da kažem, povoljnija, jer je djelovali su dva helikoptera helikopterskog servisa Republike Srpske i dva helikoptera armije Bosne i Hercegovine i od ranih jutarnjih sati, tako da su lokalizovani već požar tamo gdje je bilo kritično da ugroze putnu komunikaciju Foča-Gacko, što je najbitnije. Također na više mjesta je lokalizovan požar, a na nekim dijelovima je ugašen. Međutim, još uvijek gori borova šuma koja stvara ogroman gust dim, tako da je malo i otežano djelovanje helikoptera, ali mislim da će, kako vrijeme odmiče i dan, da će se to uspjeti riješiti. I očekujemo dolazak helikoptera MUP-a Republike Srbije, koji ima veću zapreminu vode može da ponese, tako da ćemo, mislim, uspjeti da to sigurno lociramo i da zaustavimo širenje požara, a mislim da ćemo dospustiti i da kažem u većem dijelu da ga i neutrališemo.